Što ako su ravnozemljaši bili u pravu i da je zemlja zapravo ravna? Evo. Je li ravno ovo? Jeste, evo još 20 sala. Je li ravno ovo? Je li ravno? Jeste. Kako bi radila gravitacija? Bi li dalje imali vremenske zone i promjene godišnjih doba? Bi li uopće postojali uvjeti za život? Prije svega, zaboravite hodanje do ruba zemlje. Gravitacija vam jednostavno ne bi dopustila. Ili bi li gravitacija uopće bila moguća na ravnoj zemlji? Odgovor je da, naravno. Sila gravitacije je ono što drži naš planet ili bilo koji drugi planet na oku. U slučaju zemlje u obliku palačinke, sila gravitacije bi vas vukla u središte i postajala bi sve jača dok biste se pokušavali udaljiti od nje. Osjećali biste se kao da se penjete uz brdo. Brdo koje postaje sve strmije i strmije. Dok dođete do ruba, dolje i iza vas će biti isti smjer. To vam zvuči čudno, a što kažete na to da je voda usisana u središte zemlje ili dijagonalno drveće koje raste u suprotnom smjeru od gravitacije? A onda je tu i sunce. Kako bi se ravna zemlja pronašla u svemiru? Teorija ravne zemlje je da se sunce okreće oko zemlje, a ne obrnuto. Pa onda, što ako sunce kruži oko zemlje kao što to čini mjesec? U tom slučaju nikada ne biste patili od jet laga, jer ne bi postojale vremenske zone. Sunce bi osvjetlo i vrh i dno planete. To bi značilo konstantno svjetlo, bez ciklusa dana i noći. Također nema godišnjih doba ili pomrčina sunca. Samo što bi sunce moralo biti mnogo manje, inače bi spržilo zemlju. Iako vjerovatno bi svejedno spržilo planet, jer ne bi bilo geomagnetskog polja koje bi zaštitilo zemlju od sunčevog zračenja. Geomagnetsko polje se stvara u čvrstoj jezgri zemlje i sprječava našu atmosferu da pobjegne. Bez njega bi kozmičke zrake bombardirale naše tijela, uzrokujući sve od raka do oštećenja DNK. Oceani bi pobjegli u svemir, kao i zrak i sav naš kisik. Ali pretpostavimo da je ravna zemlja imala alternativu za magnetsko polje. Ne moram uopće o ravnoj zemlji, mislim, to je, ravna zemlja je činjenica. Da, i mi smo to riješili da je ravna zemlja, to je riješena stvar. Na ovaj način još uvijek biste bili živi da primijetite neke od čudnih efekata ravne zemlje, poput vaše sjene. Recimo da ste imali prijatelja visoko kao i vi, ali je živio 1000 km od vas. Na sunčan dan vaše bi sjene bile iste dužine, jer bi za razliku od sadašnje kuglaste zemlje, sunčeve zrake padale na oboje pod istim kutom. Uzmimo kartu ravne zemlje. Predstavilo je društvo ravne zemlje. Da, upravo ovako je prikazuje Arktik u središtu i Antarktik kao ledeni zid oko rubova. U ovom bi vam slučaju trebalo 32 sata da letite od Australije do Argentine. Jer smo li spomenuli da neće biti GPS-a? Jer sateliti ne bi mogli kružiti oko ravne zemlje, ostavljajući čovječanstvo bez navigacije i bez sinkroniziranog vremena. To znači da nema bankomata, nema kreditnih kartica, nema brzih transakcija na burzi. S druge strane, s dobrim dalekozorom, mogli biste vidjeti Burj Khalifu iz bilo kojeg dijela svijeta. Ali budimo iskreni, ne morate napraviti vlastitu raketu da vidite da zemlja nije ravna. Dokazi su svuda oko nas. Ako vam se svidio video, ostavite like i subscribe. Te pogledajte naš prošli video o tome što bi bilo da su dinosauri preživjeli asteroid.